Idemo ponovno uživo u Vukovar gdje nas čeka Matea Klišanin. Večeras će se u krugu bolnice održati paljenje svijeća i molitva za sve poginule. Matea, ti se nalaziš, ako se ne varam, u podrumu bolnice gdje posjetitelji mogu vidjeti multimedijsku prezentaciju o bolnici i vjernu rekonstrukciju podruma tijekom opsade grada. Da, tako je, Mašenka, osobito emotivno ovih dana. Evo i danas u ratnu ovu bolnicu, u ovaj prostor gdje je bila nekada ratna bolnica, pristižu brojni posjetitelji iz cijele Hrvatske. Dolaze i oni stariji koji se žele prisjetiti, ali i oni mladi koji žele naučiti, koji u to doba rata prije 32 godine nisu bili rođeni. Svjedok ovog vremena je moja gošća, to je medicinska sestra Smilja Petričević koja danas radi u Vukovarskoj bolnici. Dobro vam jutro i dobrodošli u program N1 televizije. Hvala što ste pristali. Znam da vam nije bilo lako i nije vam lako govoriti o svim događanjima koje ste prošli prije 32 godine. Vjerujem da su sjećanja još uvijek živa. Jesu. Dobro jutro svima vašim gledateljima. Lijepi pozdrav iz kišnog danas Vukovara. Emocije se ovih dana vraćaju. Proživljava se jedan dio što je bio 91. godine, ali život ide. Kada ste završili evo u ovoj bolnici, jeste li vjerovali da ćete ostati evo toliko dugo tijekom opsade? Kako su evo izgledali ti posljednji dani? Nisam mislila, niti ja, niti niko od nas nije vjerovao da će ovako završiti. Ja sam došla u bolnicu krajem 8. mjeseca, jednom sam samo išla doma i cijelo vrijeme sam bila do 20.11. kada nas je gospodin Šljivančanin skupio u gipsonu i rekao da nam neće ništa faliti, da je Vukovar konačno oslobođen, pod navodnicima, da možemo ići gdje želimo, ako se odlučimo za Hrvatsku, da nam neće faliti dlaka sa glave, ali za glavu nije garantirao. Dok smo mi bili u gipsaoni, on je odvodio naše ranjenike za Ovčaru, u autobuse i za Ovčaru. Ova tri mjeseca što sam bila u Vukovaru, tu je bio veliki, veliki naboj. Niko nije vjerovao da će se desiti to što se desilo, da ćemo konačno pokleknuti. Ja sam vozila peglicu ono doba koja je bila natankana do kraja i svima sam govorila, nemojte se plašiti, ja ću vas sve odvesti doma, ali evo. Život je odlučio drugačije, jel da? I drugi su odlučili drugačije. Tijekom ta tri mjeseca pomagali ste svima, uvijek se sjećam riječi preminule sestre doktorice Vesne Bosanac koja je rekla pomagali ste svima bez obzira na nacionalnost, bilo riječ o Srbima ili Hrvatima. Je, to je istina. Bila su i dva vojnika koja su nas napadala, dobila se njegu i svu potrebnu medicinsku skrb. Nije stvarno se gledalo da li je neko Hrvat, Srbin, Čeh, Mađar, Slovak ili nešto. Svako ko je došao u bolnicu je dobio pomoć, kao i danas u stvari što dobije, jel da? Kako ste se snalazili s lijekovima i ostalim potrepštinama? Bilo je nezamislivo raditi u tim uvjetima? Je, bilo je nezamislivo, vode nije bilo, ali su se naši vatrogasci potrudili i nas opskrbili sa vodom. Dobivali smo po pola litre vode za piće, za kupanje, za pranje, za sve. Lijekove su nam poslali avionima, pomoć velika je bila, antibiotika, snalazilo se. Dolazilo je ipak malo sa strane je došlo pomoći. Život se ovdje odvijao zapravo i tijekom tri mjeseca, to je bio cijeli vaš život ovdje u bolnici. Rekli ste, bilo je ipak i optimizma i nekih veselih i sretnih veselih situacija, tu je bilo i mnogo djece, ili tako? Jeste, bilo je djece, zato što su sestre koje su radile i više nisu mogle ići u svoje domove ili su bili srušeni, doveli su svoje obitelji, tako da su bile djece, rađala su se djeca, bilo je čak i inkubator u dijete, dvije časne sestre su vodile brigu o djeci. Život je išao i ta tri mjeseca, doduše u krugu bolnice, ali se živjelo. Sjećate se dobro i Siniše Glavaševića, on je bio vaš školski kolega. Je. Siniše je bio pravi. A da, išli smo u srednju školu zajedno. Dolazio je on tu u bolnicu, ono, izvještaj je slao i evo, završio u Ovčari kao i masa ljudi, jel?
Kada ste se vratili u Vukovar? Ja sam se vratila 2000. godine, bila sam u progonstvu u Zagrebu. U međuvremenu sam završila i fakultet, nisam se dala. Ja sam vam ko Feniks, iz pepela sam se digla. Radim u internističkoj polikliniki, tamo sam glavna sestra, recimo. Posla ima i, kažem, ne gledamo ko je Hrvat, ko je Srbin, ko je, rekla sam već i prije, jel da? Svi dobiju skrb kod god dođe. Vukovar je danas doista lijep grad i obnovljen je. Evo, svi s kojima sam proteklih dana razgovarala kažu kako je lijep grad za život. Je. Moj Vukovar se stvarno digao. Kad sam se vratila, nisam mogla prepoznati ulice, kolike su bile ruševine, međutim, on je sada stvarno krasan grad kao što je i bio prije rata, možda čak i ljepši. Lijepo je živjeti u Vukovaru, lijepo je živjeti. Evo, hvala vam puno na ovom razgovoru, sada vas ostavljamo, znamo da morate ići dalje na svoj posao, puno vam hvala. Evo, ovo je bilo samo jedna priča iz Vukovarske ratne bolnice, više njih donijećemo i u sljedećim razgovorima tijekom dana. Hvala ti, Matea. Matea Klišanin izvještavat će vas tijekom današnjeg i sutrašnjeg dana iz Vukovara.